U svakom slučaju smatramo da se kroz promjenu izbornog zakona može i treba riješiti izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine da bi se zadovoljio osnovni, dakle, demokratski princip i odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Izmjenu izbornog zakona Bosne i Hercegovine, to je nešto što je zapravo sad najprioritetnije. I ukoliko se to ne desi, postoji ozbiljan rizik da će biti blokirano formiranje vlasti kako na nivou federacije BiH, tako i na državnom nivou. Dobro, možete li, to nije spin, nego najava Željka Komšića, se kandidat, možete li vi komentirati? Pa dobro, ja sam to nazvao tako, osobno nisam zabrinut zbog toga, ne osobno, dakle, ni kao predsjednik glavnog vijeća, jer smatram da ćemo doći do promjene izbornog zakona koje će omogućiti i Hrvatima kao i druga dva naroda da su u stanju, da tako kažem, kroz taj izborni zakon prakticirati i unutar hrvatski politički pluralizam, a onda kad dođemo takvih izmjena, nek se kandidira svako onaj ko smatra da ima šanse. Osobno smatram da on nema šanse čak i da ne dođe do izmjena izbornog zakona. U razgovorima sa našim partnerima do sada nismo vidjeli zapravo spremnost da se to tako i shvati, i iz tog razloga smo uputili u prošli tjedan taj zahtjev za ocjenu ustavnosti i ove odredbe. Ona govori, znate već, da ukoliko je da će u Domu naroda biti najmanje jedan Hrvat, jedan Bošnjak, jedan Srb iz svakog kantona ili svake izborne jedinice, ukoliko ima ili jedan takav u zakonodavnom tijelu.